Kampanja za Europski parlament kao uvijek je duga kampanja, 50-ak dana. Nije bilo nešto posebno intenzivno ove godine. Naša stranka Pravo i pravda može se požaliti na slabiju medijsku zastupljenost, nažalost čak i od HINA-e, novinske izvještajne agencije, ali birači znaju tko smo mi. Mi smo već dakle, odradili svoje mandate u Europskom parlamentu vrlo uspješno i vjerujem da ćemo biti prepoznatljivi. Poruke su standardne, vezane, znači mi smo antikapitalistička politička opcija, naglašavamo problem kapitalističkog načina proizvodnje koji je također dominantan i u Europi i Europskoj uniji. Nažalost, institucije Europske unije su te koje su zapravo usmjerene prema jedinstvenom tržištu kao zapravo uniji kapitala, a ne uniji radništva, solidarnosti, jednakosti. I mi ćemo se zalagati i kroz kampanju smo slali takve poruke, ali i u mogućnosti sudjelovanja u Europskom parlamentu, da naglasimo da Europska unija treba duboku transformaciju, znači institucionalnu, da treba drugačije organizirati kako se proizvodi, za koga i što. I minimalno jedan korak u tom pravcu bi bio da Europska unija postane fiskalna unija i transferna unija. Dakle, ono što recimo imamo u Sjedinjenim Američkim Državama, gdje bi se onda puno značajnija sredstva mogla usmjeriti za periferiju Europe, kako bi se ona razvila i zapravo konvergirala najrazvijenijima, a sada to nije slučaj. Dakle, naša poruka koju danas želimo ovdje komunicirati je da nema povratka na staro, da moramo nastaviti dalje sa zelenom tranzicijom, a to možemo učiniti jedino ako da Europa odustane od najavljenih mjera štednje. Ako odustane od mjera štednje, tada možemo krenuti sa velikim investicijama da se napravi zelena industrializacija Europske unije, pa tako i Hrvatske. Vrlo konkretno, to znači da će doći novac, poslovi, znanje u željeznice, da će doći poslovi, znanje, novac u obnovljive izvore energije, da će isto to doći i u poljoprivredu. To je ono o čemu danas želimo ovdje naše govoriti. Pa želio bih iskoristiti ovu priliku da pozovem sve naše građane koji često izađu na izbore, da su to važni izbori gdje se odlučuju o budućnosti Hrvatske i Europe. 70% zakonodavstva koji se primjenjuju u Hrvatskoj u europskim institucijama, pa tako u Europskom parlamentu. Razgovarat ćemo sigurno i o budućem proračunu Europske unije, gdje će doći između dva principa, možda do određene tenzije, oni koji žele sačuvati veću koheziju i fondove za koheziju, što je nama jako bitno da možemo broj korak sa onim najrazvijenijim zemljama, i oni koji možda žele više sredstava za istraživanje i razvoj, što je također važno kako bi Europa uložila korak u tehnološkoj transformaciji sa drugim globalnim kompetitorima. Jedno i drugo je bitno, ali nama je bitno da Hrvatska jača. Kada smo ulazili u Europsku uniju, smo bili na 61% prosjeka razvijenosti Europske unije, danas smo izašli na 76%, a naš cilj za ovaj sljedeći period je preći tu granicu od 80% razvijenosti, možda već doći do 82%. Vidjeli smo da kada se to dogodi, onda se smanjuje razloge zbog čega bi neko možda koristio slobodu kretanja i išao u neku drugu državu članicu, jer onda uvjeti i plaća i standard u Hrvatskoj je takav da se isplati ovdje ostati, pa čak i neki koji su i emigrirali da se vrati. To smo vidjeli da je bio slučaj i u Poljskoj i u nekim baltičkim zemljama. Dakle, naš je cilj u ovom narednom periodu iskoristiti sve blagodati našeg članstva kako bi postali najrazvijenija zemlja u srednjoj Europi i ulovili korak i s onim najrazvijenijima u Europskoj uniji. Mislim da je današnja debata uglavnom orijentirana na nekakvu vanjsku politiku ili na takve teme. Dakle, ono što bih, čim se javi se ovdje odlučiti zapravo koliko kandidatkinje i kandidati njihove stranke stavljaju težinu na donošenje odluka o tim pitanjima u nacionalnoj politici i u europskim tijelima poput parlamenta. Dakle, vidjet ćemo to što mene interesira ovdje. A stavljaju baš? Pa mislim da postoje odluke koje trebaju ostati na tijelima poput Hrvatskog sabora. Neke odluke, pogotovo u pitanju usklađivanja vanjske politike, prvo se dobro trebaju razmišljati u Europskom parlamentu. Dakle, mislim da je zdrav omjer nacionalnog i onoga što se događa u Europskoj uniji je najbolji recept. Osobno mislim i većina građana misli da je to veoma osjetljivo pitanje. Važno pitanje za nas u Hrvatskoj. Mi smo na ovo sučeljavanje pozvali velike i male stranke, temeljem iskustva sa parlamentarnih izbora. Kad kažem velike i male, to su
nekako je pet stranaka, mediji su zaključali debatni prostor za pet većih stranaka, i onda od većih stranaka upravo to mislim. A nove ideje, nove organizacije, novi ljudi nisu imali pristup da podijele sa građanima svoje ideje i svoja viđenja kako Hrvatsku vide. Stoga, evo, mi smo nastavili to malo popraviti, pa su veće stranke dobile u ova tri navrata dvije prilike za prezentiranje svojih stajališta, a manje stranke, evo, dobile su jednu priliku. Ja sam dužan isto tako ovdje objasniti ulogu zašto smo se odlučili da tri člana EGSO-a ovdje slušaju vaše izlaganja i daju svoje određene komentare. Domago je lijepo rekao da EGSO donosi neke dosta važne odluke, stavove, mišljenja koja su vrlo važna, ali nisu toliko atraktivna kao što je politička arena, ali su izuzetno važna za razvoj, za stanje i rad i funkcioniranje Europske unije, a reflektiraju se i na Hrvatsku. To su socijalno-ekonomske teme. Što se tiče funkcioniranja Europske unije i ove debate koja se otvorila, naš je stav da u ovom geopolitičkom trenutku otvoriti sada reviziju temeljnih ugovora bi moglo biti zapravo otvarati jednu Pandorinu kutiju, da možda moramo bolje koristiti instrumente koje već sada imamo na raspolaganju. Dakle, i sada za određene odluke nije potreban konsenzus, nego je potrebna određena većina, na primjer, evo i za izbor predsjednice ili predsjednika Europske komisije, u Vijeću nije potreban konsenzus, nego većinom glasova se bira. Ali za vanjsku politiku, za pitanje proračuna je važno sačuvati taj instrument konsenzusa, pogotovo za Hrvatsku. Tu se razlikujemo sa mišljenjima nekih kolega iz ljevice, barem tako je bilo kada se o tome glasovalo u Europskom parlamentu. Mi smo smatrali, smatramo i dalje, da tu treba sačuvati taj konsenzus, odnosno za nas mogućnost veta, ne ga zlorabiti, jer to nije intencija, nego imati, jer to i nosi određene posljedice. Mi gradimo naše pozicije tako što stvaramo mostove, ali želimo sačuvati i taj instrument veta za one strateške teme koje su za nas bitne. Mislimo da s te strane to ne bi trebali izostaviti. Ima nekih drugih alata koje već su sada na raspolaganju, kao konstruktivna suzdržanost, gdje neka zemlja, ako se ne slaže, može ne glasati o toj temi, a opet omogućiti onda i konsenzus. Djelomično s ovim dijelom da je sad nisu dobra vremena za otvarati temeljne ugovore, zato što vidimo što se dešava po Uniji, u stvari otvaranje te, nije vrijeme sad za tu vrstu rasprave, bi rekao, ali s druge strane, bit će prekasno ako se nešto ne napravi, i mi ne isključujemo potpunosti da treba pravo veta biti skroz ukinuto. Znači, ono što je naša nekako pozicija, vidimo dva segmenta u kojima bi taj naglasak trebalo staviti. Kao prvo bih isto rekao da preko 80% odluka uopće ne ide preko veta i Unija funkcionira relativno glatko u većini donošenja odluka. Ali baš s obzirom na geopolitičku situaciju, nama se čini da vanjska i sigurnosna politika je neki prostor koji bi zaslužio da možda se makne pravo veta iz te teme, zato što će se stvari sve više komplicirati u narednom periodu. Nažalost, to tako izgleda i politika Europske unije kako vodi prema drugim silama. I tu mi jesmo da se, na primjer, iz tog segmenta veto makne. I druga stvar, gdje nije veto, nego je svi minus jedan, je vezano za vladavinu prava, famozni članak 7. Mislimo da to apsolutno treba, znači, promijeniti. To je cijela ova priča, kada dolazi do povrede vladavine prava u zemlji članici, dovoljno je, znači, da samo ta zemlja koja je pod nadzorom ne glasa, ali ako nađe jednu saveznicu, ona će biti sačuvana. I to smo vidjeli na Mađarskoj i Poljskoj, gdje u stvari članak 7 nije mogao zaživjeti. Nama se čini da je vladavina prava jedno od fundamenta Europske unije i tu stvarno ne vidim zašto bi trebali zadržati to strogo pravilo. U Europskoj uniji postoje, sad se to iskristaliziralo kroz ove dvije krize, COVID krizu i rat u Ukrajini, kasnije i u Izraelu, dvije struje. Jedna je struja federalistička koja želi što više ovlasti prenijeti od nacionalnih država, nacionalnih institucija, parlamenata
u Briselu, odnosno europske institucije, i druga struja koja želi suprotno. Želi ići u rikvrt, želi ili sačuvati što više ovlasti i vlastitih politika, a što manje zajedničkih politika, ili čak vratiti neka od tih prava. Mi vidimo da je volja građana na ovim izborima ide u pravcu suverenizacije Europske unije, odnosno da se oslabi moć Brisela. Mi u Pravu i Pravdi smo protiv ukidanja veta, protiv smo izmjene ugovora. Proces promjene ugovora Europske unije, ugovora o funkcioniranju Europske unije počeo je pred nekoliko mjeseci. Simptomatično je da je bilo 5 izvjestitelja, početno je bilo 6, bio je jedan Poljak, konzervativac koji je iz protesta dao ostavku, i 4 druga su Njemci iz velikih njemačkih stranaka, a jedan je bio Belgijanac. Ako bi se te mjere provele, Hrvatska, koja ima 0,4% ekonomije Unije, koja ima samo 0,8% stanovništva Unije, sa trendom pada, koja je u Europskom parlamentu maksimalno, ako bi svi glasali zajedno, hrvatski 12 zastupnika, što se 2-3 puta dogodilo, ima 1,5% glasačke moći. To veto u vijeću nam je zapravo jedina opcija da neki loš zakon koji je za Hrvatsku loš, da mi kažemo dosta, ne može, ajmo natrag na početak. Prema tome, apsolutno smo protiv izmjena i protiv ukidanja prava veta i smanjivanja ovlasti, odnosno kreiranja politika država članica. Pa mislim da ovdje raspravljamo malo previše o drveću, a o šumi ne govorimo. Znači, pitanje odlučivanja u zapravo jednoj društveno-ekonomskoj formaciji gdje postoje ogromne razlike ekonomske i socijalne, i svoditi to na pitanje veta ili nekakvu drugačiju proceduralnu odlučivanja koji nominalno daje mogućnost da se neke odluke u korist manjih država donesu ili stopiraju, možemo staviti u kontekst toga koliko je to korišteno u procesu, recimo, i pridruživanja članstva, konkretno Hrvatske, u Europskoj uniji. Recimo, od 2002. smo imali 54.000 malih proizvođača mlijeka, danas ih imamo 2.500. Što je hrvatske vlasti su učinile da zaustave politike koje po natraci dolaze, izglasavaju se tu u parlamentu, koje su dovele i doprinjele tome da subvencionirani mliječni proizvodi, pogotovo iz Francuske pa i Mađarske i tako dalje, ne uništavaju domaću proizvodnju? Najkraći odgovor na ovo pitanje je zapravo ne. Trenutno ne trebamo ništa čačkati po temeljnim ugovorima i ne trebamo ukidati pravo veta. Šire pitanje od toga je što želimo da Europska unija uopće bude, jer onda s obzirom na to što želimo da bude, možemo razgovarati o instrumentima koji su na raspolaganju. Provedena je ova konferencija o budućnosti Europe, to je naša povjerenica Šuica vodila. Moram priznati da nisam ostao osobito fasciniran nekakvim rezultatima, niti mi je osobito jasno do čega smo točno došli. Ali ukratko, ako želimo da Europska unija bude isključivo ekonomska unija, ako ne želimo političko povezivanje, onda mislim da trebamo razgovarati o tome gdje i na koji način trebamo zaštititi naše ekonomske interese. Prvo, moj stav je da jednostavno jednoglasno odlučivanje za Hrvatsku i druge male države članice mora ostati i da bi zaštitila svoje interese. Drugi stav EGZO-a, u stvari jedan stav EGZO-a ne postoji po tom pitanju. Međutim, EGZO načelno smatra da treba postojati određene fleksibilnosti. Danas sa 27 država članica, a u nekoj budućnosti bit će ih više, to će biti jako teško ostvariti, to jednoglasno odlučivanje.